Odmah na ulazu sa magistrale u Trogir jasno je što se događa. Tek je počeo srpanja, mali kameni most na ulazu u grad jedva propušta kolone. Pješaci po svom automobili trube, policija ureduje kako zna. A kada se prođe prvi most i stara jezgra Trogira, drugi most vodi do susjednog otoka Čiova, punog apartmana i plaža. Stigli su turisti, tu su i jahte. Pitanje je samo kada će posve blokirati Trogirski most koji je poznat po svojim ljetnim gužvama. To izgleda ovako, ako krenete iz Čiova, u 10 sati u podne ćete doći do mosta iz okruga Gornje. Dakle, jedno 2 sata se vozite ovim, kroz ova 2 kilometra. Nikad sam zapeo uru vremena tu, od Duvanske do mosta uru vremena. Koliko je to metara? Kilometar. I sad kad baš ono sezona krene, to će biti kolaps. Jedini spas je most kojim će se sa magistrale ići direktno do Čiova, bez prolaska kroz centar Trogira. Da, velike su gužve. Novi most bi pomogao. I evo gradilišta. Na visokim temperaturama grme strojevi i radnici sklapaju prve konstrukcije. Već se nazire kuda će most ići. Radnici vijadukta polako nasipaju more, most će biti odavde do druge obale dug 550 metara. Gradnja je počela negdje u veljači ove godine, a trebala bi biti gotova za godinu i pol dana, dakle negdje u jesen 2016. Investitor su Hrvatske ceste, vrijednost 130 milijuna kuna. Most je evo stigao upravo do tu. Dakle, osim radnika, mi smo prvi koji smo se našli na novom Čiovskom mostu. A dok se most gradi, stanje je kakvo jest. Do dovršenja mosta svi će se morati strpjeti.